acordar uma informação na leucemia. Blood lymphon, Hodgkin lymphon, Hodgkin lymphon, osteosarkom, maligni melanom, non-Hodgkin lymphom. Sa dijagnozom raka život nestaje. Mladi izlječeni od raka imaju svoju viziju budućnosti. Pravnik. Buduća medicinska sestra. Mašinski inženjer. Buduća pravnica. Budući arhitekt. Buduća psihologinja. Budući doktor medicine. Budući sanitarni inženjer. Inženjer sigurnosti i zaštite na radu. Budući inženjer laboratorijskih tehnologija. Mi vjerujemo u njih. A vi? Radio prošlost, mi smo budućnost. Nakon dugih iscrpnih borbi sa opakom bolešću, najteža bitka za život je dobivena. Sa znanjem da boluje od karcinoma limfnih čvorova, za Azru počinje vrijeme borbe za život. Iz teške i iscrpne borbe Azra je izašla kao pobjednica. I srećom nije jedina. Azra je samo jedna od mnogih koji su pobijedili rak. U čast njihove borbe i hrabrosti svaka treća sedmica u mjesecu juni u svijetu se obilježava kao sedmica osoba koje su pobijedile rak. Udruženje Srce za djecu kao najveća podrška oboljelim je simbolično ovu sedmicu nazvalo Sedmica mladica. Upravo iz razloga što udruženje okuplja mnogo mladih izliječenih od raka. Azra je jedna od mladica, a na svom putu do izliječenja najteže joj je padalo odvojenost od svoje porodice i prijatelja. Ovako, moje ime je Azra Lukavačkić, dolazim iz Tuzle, imam 24 godine. Prije 13 godina izliječena sam od karcinoma limfnih čvorova. U to vrijeme sam bila školarac, bila sam sportista. Taj povratak, odnosno taj izostanak iz škole mi je nekako najteže padao, pored jel naravno odvojenosti od porodice, od prijatelja, od te neke normalne svakodnevnice. Jedva sam čekala da se vratim u školu, naravno postoje strah od toga kako će me drugi prihvatiti, kako ću stići sve, s obzirom da sam otprilike godinu dana izostajala iz škole. Oko 30 mladica iz raznih krajeva Bosne i Hercegovine su jedni drugima najveća podrška, a radionica koje organizuju najveći podstrek za dalji rad i razvijanje svijesti o raku i mladima oboljelim od ove opake bolesti. Mi mladice, nas ima negdje oko 30-ak, ali dolazimo iz raznih dijelova Bosne i Hercegovine i to je isto jedno veliko bogatstvo. Onako dosta smo različiti, svestrani smo, bavimo se različitim nekim zanimanjima, ali ono što je važno da unutar naše grupe mi podsjećamo jedne druge da budemo što bolji i što uspješniji. Naravno, mi nekako često navodimo da svrha našeg postojanja jeste da evo, rušimo mitove, predrasude o raku kod djece, da nekako djeci koja danas prolaze tu borbu, da olakšamo na način što ćemo javnosti, društvu približiti u stvari da je rak kod djece, da nije zarazan, da je rak izlječiv, da u stvari koliko je važna je ta podrška cijelog društva, dakle svih nas. U cilju razvijanja svijesti o raku i osobama oboljelim od ove bolesti, Udruženje Srce za djecu oboljelu od raka će i ove godine, treću sedmicu u mjesecu juni, obilježiti na prigodan način. Obzirom na trenutnu situaciju sa koronavirusom, kampanja Rak je prošlost, mi smo budućnost će se odvijati online i trajaće od 16. juna do 23. juna ove godine. Više o samoj kampanji reći će nam koordinatorica za saradnju sa UKC-om Tuzla, Atifa Buldić-Bešić. Jeste, evo, mi svake godine obilježavamo ovu sedmicu mladica. Mi smo iz udruženja tako simbolično nazvali jer mi okupljamo jednu grupu mladih ljudi koji su u djetinjstvu liječeni od raka, a upravo se zovu, jel, tako mladice. Evo, sama sedmica, jel, sam datum je krenuo, jel, obilježavati Childhood Cancer International. To je jedna krovna organizacija koja okuplja ovakav tip udruženja kao što smo mi. Mi smo, evo, prije svega ću reći ponosni što smo njihova, jel, članica, jedna od 180 članica u svijetu. Evo i godine, kao što ste rekli, obilježavamo ovu sedmicu pod sloganom Rak je prošlost, mi smo budućnost.
zbog ove cijele jeli, nestabilne epidemiološke situacije ipak nećemo obilježiti na neki klasičan način u smislu da pravimo neke događaje, nego je cijela kampanja prebačena online. Sve će to naše mladice nekako raditi kroz videomaterijale, kroz razne vizuale, kroz svoje lične priče, i u stvari je cilj prije svega podizanje svijesti. Oni će našem bosansko-hercegovačkom društvu jeli, pričati o problemima s kojima se susreću djeca tokom liječenja, o problemima s kojima se na kraju krajeva mladi susreću, jer ipak nije jednostavno jeli, proći jednu takvu tešku borbu, izgubiti usput mnogo toga, a i na kraju krajeva mnogi su posljedice jeli, koje ostaju nakon liječenja. Tako da, evo, o svemu ovome će upravo oni biti ti koji će govoriti. Oni su i najbolji ambasadori i neko ko u stvari može na najbolji način približiti našem društvu šta je to što su prošli, šta je to što im je potrebno, ali kakva vrsta podrške. Vrlo često se susreću sa nerazumijevanjem u školovanju, jer vrlo često izgube i po godinu dana školovanja uslijed teškog kompleksnog liječenja koje zahtjeva jeli, i dugotrajnu izolaciju prije svega, i izolaciju iz mračne sredine. Tako da zaista evo, oni i jesu u pravom smislu riječi pravi heroji, jer prođu prođu prije svega borbu za život, a onda borbu za povratak u društvo, borbu da nađu svoje mjesto u svom društvu, u lokalnoj zajednici prije svega, pa i u svijetu. A oni kao oni, mladice kao mladice, su vrlo inspirativni, djeluju motivirajuće na ljude, ambiciozni su, uspješni, većina ih studira i veoma su dobri u tome, imaju velike snove, velika nadanja. Upravo će kroz ovu kampanju pričati o tome šta žele postati, pričat će o svojoj budućnosti. I upravo će rak ostati u prošlosti kako i treba da bude, naravno, a oni su inače zreli u odnosu na svoju generaciju, tako da su jedan dobar potencijal za društvo, za Bosnu i Hercegovinu, i vjerujem da će to oni svakako u nekom narednom periodu kroz svoje karijere, zanimanja i dokazati. Dosadašnje kampanje Udruženja Srce za djecu su imale itekako utjecaja na promišljanje i razvijanje svijesti građana o raku. Rak kod djece je u našem društvu tabu tema, mnogo predrasuda, mnogo stigmatizacije, ali ona postoji nažalost. Evo, kada je budućnost u pitanju, vrlo često je predrasuda da djeca oboljela od raka nemaju budućnost, što apsolutno nije istina. Tako da upravo mi kroz ovakav tip kampanja pokušavamo rušiti te predrasude, umanjiti i stigmatizaciju, i naravno da to nailazi na dobar feedback i od našeg društva. Intenziviralo se to nekako kroz roditeljsku kuću, prije svega u izgradnju roditeljske kuće u Sarajevu. Ona je postala mjesto na kojem su djeca oboljela od raka, da kažem tako, postala vidljiva, gdje ih je društvo počelo prihvatati u smislu da ih gleda na malo drugačiji način, da na samo oboljenje gledaju drugačije, i nama je drago što smo uspjeli evo dijelom makar u tome, jer mnogo je još pred nama, jeli? Pogotovo u ovim nekim ruralnim dijelovima gdje još uvijek postoji jeli, dosta predrasuda. Pored toga što je PR Udruženja Srce za djecu, Atifa je majka djevojčice koja je pobijedila rak. Prema njenim riječima, u borbi protiv ove opake bolesti značajnu ulogu ima i okolina. Pa ono što najvažnije, nekako i pričam iz ugla nekoga roditelja koji je prošao jednu takvu borbu sa svojim djetetom, najvažnije je da ne sažaljevamo. To nekako nama roditeljima i djeci prije svega prvo smeta. Da pokažemo veliko razumijevanje i da smo prije svega neka praktična podrška, da tako kažem. Sve što možemo praktično uraditi za nekoga koje trenutno vodi svoju borbu, to je korisno i sigurno neće ostati ni zaboravljeno, jer zaista mnogo znači ono prvo što osjetite kada se nađete u tako jednoj teškoj, pred tako teškom dijagnozom, jeste da ste ostali sami, da vas niko ne razumije. I to je zaista vrlo teško osjećati se usamljeno. I kada vidite da imate nekoga ko će stati uz vas, ko će vam biti podrška, vi ćete se boriti za svoje dijete i bit ćete uz njega, pružćete mu ono što vi možete kao roditelj, ali vama treba neko ko će biti pored vas pa vam pomoći i financijski i na sve moguće načine, naravno, što vam je u tom trenutku potrebno. To je onda zaista od nemjerljive važnosti, to je vrlo bitno. I uvijek kažem, evo, i za građane, ko ne može
pomoći u smislu, i ako smo stranci, ali prije svega ona i pomoć stranca dobro dođe, možemo učiniti ono najmanje, evo, da pozovemo humanitarni broj, doniramo 2 konvertibilne marke jednim pozivom i to je već, možemo reći da smo nešto učinili. Kad nas se više skupi, veća je pomoć, podrška, a našoj djeci zaista i našim roditeljima to mnogo znači. Iako mnogi sa nevjericom gledaju na poduzete mjere u vezi pandemije koronavirusa, virus je još uvijek prisutan na našim prostorima. Pa je potrebno da budemo svi odgovorni, ako ne zbog sebe, onda zbog onih koji u ovo vrijeme pandemije se bore za najveću bitku, bitku života. Ovakva jedna situacija je nimalo povoljna, jel, za ovakvu jednu populaciju. Djeca oboljela od raka su najugroženija kategorija, jedna u stvari od najugroženijih kategorija tokom pandemije. Njihov imunni sistem je veoma loš. Potrebno je, u stvari zavisi od kolektivnog imuniteta, zavisi od svojih komšija, svojih sugrađana. I ono što svi možemo uraditi jeste da budemo odgovorni, da poštujemo mjere nadležnih institucija, da ne donosimo sami zaključke, postoji li virus ili ne postoji, da ipak se držimo struke i da slušamo one ljude koji su kompetentni da govore o tome. Jer mnogo to znači, evo, život, svi znamo, roditelj će najbolje možda i suosjećati i razumjeti, svi znamo koliko nam dijete znači, da je ono naš cijeli život i cijeli svijet jednog roditelja. I zamislite koliko se morate bespomoćno osjećati u jednoj ovakvoj situaciji gdje vi ne možete sačuvati svoje dijete, nego ono ovisi od ostalih ljudi. Stoga je vrlo bitno da svi budemo odgovorni, da brinemo za najugroženije kategorije i da pokažemo, jeli, da zajednički, u stvari, ovo je vrijeme kada se, jeli, ispituje to zajedništvo, da zajednički možemo i učiniti svijet boljim i zaštiti one koji treba zaštiti, gdje smo mi, naravno, jeli, gdje je do nas. Od samog saznanja, dijagnoze bolesti, pa kroz prolazak liječenja. Sam proces izlječenja mnogo utiče na oboljele osobe, ali i njihove porodice. Zbog toga im je od izuzetne važnosti psihološka pomoć. Dijagnoza maligne bolesti kod djeteta je u stvari emocionalni šok za roditelje. Naravno da je tu velika promjena i stresor za dijete, zato što dolazi do ogromnih promjena. Te promjene su promjene rutine i djetetovih navika, mijenja se njegova svakodnevnica, ali se mijenja i porodična dinamika. I ono što je najbitnije, dijete svoje porodično okruženje školsko zamjenjuje bolničkim, najmanje nekih godinu dana traje onkološko liječenje, zato se kaže da ono jest zahtjevno, vrlo dugotrajno i komplikovano. Kroz različite tehnike, psihosocijalna podrška se bazira na rad sa djecom, na rad sa roditeljima, posebno sa majkama koje proces liječenja provode s djecom čitavo vrijeme njihovog boravka, i u stvari od onoga koliko su majke stabilne, koliko one uspiju prihvatiti na početku samu dijagnozu, u obisi možemo da kažemo i proces liječenja, odnosno oporavak djeteta, njihova stabilnost, ali vrlo često radimo u stvari i na njihovim emocijama, s obzirom da je to zaista jedno vrlo, vrlo teško i mukotrpno iskustvo. Evo, kako oboljeli reaguju na to? Koja je prva reakcija? Ovako, što se tiče maligne bolesti, ono što mi danas znamo po nekim najnovijim istraživanjima i saznanjima, i naravno od onog što čujemo od naših ljekara na hemato-onkološkim odjeljenjima, da maligne bolesti kod djece uzrastu od 1 do 14. godine se uspješno liječi negdje oko 80%. Međutim, dječja i adolescentna populacija je vrlo vulnerabilna, tako da maligne neoplazme ovog uzrasta su drugi vodeći uzrok smrtnosti djece u svijetu. Dakle, stanje i dijagnoze su ipak vrlo, vrlo ozbiljne, a što se tiče dječjih reakcija, ona nekako ovisi o njihovom uzrastu. Bilo je slučajeva da smo imali tokom liječenja malu djecu, imali smo bebe od nekoliko mjeseci, imali smo djecu do 14. 15. godine. Djeca koja su mali, to su ovi predškolarci, oni obično su vezani za majku, oni samo gledaju u majku. Zbog toga sam malo čas i rekla da je bitna ta majčna stabilnost, saradljivost, najprije sa medicinskim osobljem. Kod male djece se pored plača može javiti regresivni oblici ponašanja, dakle da se vraćaju ponašati, ne znam,
da ponovo mokre, da ponovo traže cucul, da se ne žele odvojiti od majke, naravno tu je strah od različitih medicinskih procedura. Ali tamo već negdje od 9. i 10. godine djeca odlično znaju šta je rak, znaju šta se dešava s njihovim tijelom, znaju da je to jedna onako vrlo ozbiljna borba kroz koju oni prolaze i oni mogu čak razviti određene somatske simptome, pa čak i depresivnost i anksioznost. Kroz različite radionice i individualni grupni rad nastojimo pružiti podršku i djeci i njihovim roditeljima. Sa dijagnozom raka život nestaje. Djeca i u borbi sa opakom bolešću mogu i dalje učiti, raditi i stvarati. To im itekako pomaže, zato što oni stvarno postanu tako senzibilni, tako postanu osjetljivi na probleme drugih. Čak i kad se pojavi neko novo dijete na odjeljenju, tu se razvijaju posebna prijateljstva i život u bolnici izgleda kao život jedne porodice. To je jedno, mislim, jedno manje odjeljenje, ali tu puno ljubavi, puno strpljenja i puno razumijevanja, upravo zato što djeca ali majke prolaze kroz različita emotivna stanja. Tu je svakako važna podrška i medicinskog osoblja, ali i njih jednih između drugih. Znamo da je igra vrlo važan moment u životu svakog djeteta, jer kroz igru, ali i različite druge tehnike koje koristimo, mi u stvari pokušavamo da se djeca i relaksiraju, ali i da kroz različite tehnike probaju, kako bih vam to rekla, obraditi sve ono loše kroz što prolaze, bude tu i promjena raspoloženja i da su neraspoloženi i naravno činjenica da djeca zbog različitih medicinskih protokola koji se primjenjuju imaju određene i promjene, kažem, i fizički i psihološki. Da su mladice ambiciozni i zreli pokazuje i primjer Azre, koja je trenutno završna godina Medicinskog fakulteta u Tuzli. Ova ambiciozna studentica medicine ima dosta planova za budućnost. Karcinom je prošlost kojeg je liječenjem pozitivnim stavom i podrškom okoline uspjela pobijediti. Ja sam danas završna godina medicinskog fakulteta u Tuzli. Nekako ta moja odluka je da upravo upišem taj fakultet i da ga završim, jel, nadam se. Upravo proistekla iz ove moje cijele priče, jer... Svima koji se bore sa ovom opakom bolešću, ali i onima koji se na sreću nisu susretali sa tim, Azra poručuje. Dakle, ono što je poručila jeste da budu istrajni, da nastoje da održe što više taj pozitivan duh, da jedni drugima budu najveća podrška i da ne odustaju. Obzirom da nije jednostavno proći kroz najtežu borbu i da mnogi još uvijek vode bitke za život, potrebna im je naša pomoć. Ukoliko želite pomoći u njihovom liječenju, možete to učiniti jednim jednostavnim pozivom na humanitarni broj 17010. Pozivom donirate 2 konvertibilne marke, a broj je važeći za korisnike mreža BH Telekom, HT Eronet, Mtel i Telemach. Vama sitnica, a njima mnogo znači.